a no dirti sempre se stai in modo. Svjesni kako se to radilo protekle godine, postoji dokumentacija, dakle mailovi, tri institucije, Ured predsjednika, Sabor i Vlada su komunicirali. To je sve u dokumentima, dakle, kako je bilo zadnje prve godine, samo jednom nije. Koja se poruka šalje? Očito netko to želio izbjeći. Inače i ministar obrane izdao određenu vrstu odluke, temeljem koje je načelnik glavnog stožera, uvijek, dakle to je tehnička procedura, donosi zapovijest, u vojsci se sve tako mora raditi. I temeljem te dokumentacije koju je dobio iz Ministarstva obrane, to uvijek tamo jako uredno funkcionira, u pravilu. Načelnik glavnog stožera je donio zapovijest u čijem prilogu je naveden današnji dan u 11 sati. Ta zapovijest je stara dva dana. Dakle, ili su ministar načelnik glavnog stožera radio na svoju ruku, ili to netko opasno može.